rješenje koje je na snazi i po kojem se može postupiti. Kada se razgovaralo sa roditeljima jednim i drugim, ministarstvo se obavezalo. Ja sam sam rekao, ja mislim da za me prešlicu na ovu temu, da ja kao ministar garantiram da će nastava se u školi, u razredu, odvijati u sigurnoj atmosferi i na najbolji mogući način. Zašto to govorim? Zato što smo upravo idući ka smirivanju cijele situacije osigurali pomoćnika u nastavi, mimo zahtjeva nekih, i škola koja je vrlo dobro ekipirana što se tiče stručnih službi, da bude prisutan i sociolog. To garantira sigurno i mirno odvijanje nastave. Da biste provjerili da li je to točno, djeca naravno mora doći u školu. Je li bilo obećano roditeljima da će to tek biti krajem godine? Je li obećano roditeljima da će ne, to biti? Ne, ja ne znam da nikakve obećanja nekih fiksnih dvoje ljudi je sa učenikom došlo u školu. Da, ali roditelji prve sada druge djece, da im je rečeno da će to tek biti krajem godine. Ne znam ja kako mi mogao neko reći da će to biti krajem godine kad je djetetu određeno ono što sam vam rekao što se tiče potpore u učionici odmah od početka, a nekako spominjeni kraja godine ja ne znam odakle. Mislim, niti je to moglo obećavati ministarstvo, niti je to ministarstvo obećalo. To je nešto na što se referiraju u ovom sastanku kod pravobraniteljice, ali koliko sam u kontakt, ovo ni tamo nije bilo rečeno, ali možete pitati nju. Što se tiče dogovora onog zadnjeg, ministarstvo je ispoštovalo sve u roku 24 sata. To vam ja garantiram sa ovdje kao ministar znanosti, obrazovanja i športa. Sve što ministarstvo može i treba napraviti u ovom slučaju je rješavano unutar 24 sata i ako još nešto postoji, bit će rješavano. Međutim, ovaj dio sada koji se problematizira i izlazi iz okvira nadležnosti i zakonskih, ali i ostalih ministarstva kojim sam ja na čelu. Ja ne mogu govoriti o ime ministarstva socijalne, odnosno socijalnih službi. Ne mogu govoriti o medicinskoj dokumentaciji djeteta, niti je to dozvoljeno, niti dobro. Ne mogu govoriti niti o nekim drugim lijekovima koji postoje. Mogu reći da je ministarstvo između ostalog pokrenulo kao socijalne službi, još u petom mjesecu. E sad, dalje više ne mogu govoriti javno jer se radi o zaštiti podataka, radi se o maloljetnoj osobi i nisam zaista ovlašten da tako nešto kažem. Ali kako